Zvijezdane, mogu li te nešto pitati? Ne. Kako si? Odlično. Što si jutros prvo pomislio nakon buđenja? Kako si imao super izlazak sinoć? Rijeka ili Zagreb? Rijeka. Otkri nam dvije stvari bez kojih ne bi mogao živjeti. Ljubav i romantika. Opiši svoj prvi nastup u dvije riječi. Trema i nesigurnost. Tko ti je bio prvi glazbeni uzor? Michel Camilo. Tuđa pjesma za koju bi volio da je tvoja? Ima ih puno. Slatko ili slano? Slatko. Psi ili mačke? Psi. Film ili knjiga? Film. U koje si doba dana najkreativniji? Ujutro. Što prvo primjećaš na ljudima koje upoznaješ? Ljepotu. Što bi učinio s dobitkom na lotu? Usrećio svijet. Da možeš putovati kroz vrijeme u koje bi doba otišao? U 60. Najsmiješniji nadimak koji si dobio? Zvecki sa duplo V i Y-om i C i K. Znaš li plesati? Ne znam, ali naučit ću. Najbolji savjet koji si dobio?